I evo, kao što sam najavila, jedna kratka lekcija, uvod za sutrašnju lekciju iz matematike. Zapremina kvadra i kocke, to je tema o kojoj ćemo govoriti, a danas ćemo modelirati kvadar iz kocki i upoređivati mjerenje zapremine tijela. Pa krenimo. Kako u stvari iz ovih kocki modelirati kvadar? Evo, šta smo uradili? Jednu smo kocku stavili na drugu i tako dobili kvadar. Evo mojih malih pomagača. Kako da od kocki napravim kvadar? Evo kocki. Dječak kaže, jednostavno, samo ih redaj jednu na drugu. I dobili smo kvadar. Rastavljanje kvadra na kocke. Pogledajte. Na slici su, kao što je već dječak rekao, redaj, stavlja jedan na drugi. Tri kocke, kad smo rastavili kvadar, dobili smo tri kocke. Dakle, kvadar koji se sastoji iz tri kocke, kad smo rastavili, dobili smo 1, 2, 3 kocke. Na koliko se kocki može rastaviti ovaj kvadar? Hajde, pogledajte vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro, dalje idemo. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aha. Ovaj se kvadar sastoji od 12 kocki. Upoređivanje i mjerenje zapremine tijela. Šta kaže ova moja mala drugarica? Zašto je se prazno? Prazna čaša, prazna boca. Ali dječak nekako drugačije razmišlja. Znao sam da ćeš to pomisliti. Ako u čaši nema vode, ona nije prazna. Puna je zraka. Čime može biti ispunjena kanta? Ja sam stavila neke od odgovora. Pijesak, pšenica, kukuruz, zemlja, voda, mlijeko ili farba. Dakle, nekom od ovih tvari. Svi predmeti zauzimaju dio prostora. Taj prostor djecu zovemo zapremina. Može se reći još obim ili volumen tijela. Neka tijela imaju stalan oblik i zapreminu. Naprimjer, vrata, cigla, ova naša ploča. Neka tijela imaju stalnu zapreminu, ali nemaju stalni oblik. Zašto? Jer zbog svog sastava poprimaju oblik posude u kojoj se nalaze. Naprimjer, kukuruz, brašno ili šećer. I neki od tvari nemaju ni stalan oblik, ni stalnu zapreminu. To je zrak ili ostali gasovi ili plinovi. Tijelo koje ima veću zapreminu kažemo da je veće. Tijelo koje ima manju zapreminu kažemo da je manje. O zapremini, o jediničnim mjerama za mjerenje zapremine, drugari, govorit ćemo na sljedećim časovima matematike. Nadam se da ćete to uspješno savladati kao i sve do sada. Doviđenja, dragi moji petaci!